Dakle, danas smo imali prilike vidjeti dva izuzetno značajna intervjua glavne europske tužiteljice Laure Kovesi i isto tako Tamare Laptoš, koji su nedvojbeno jasno potvrdili nadležnost EPO-a u slučaju geodezija. I ne samo to, ono što je glavna europska tužiteljica danas jasno poručila Andreju Plenkoviću jest da je bacanje dimnih bombi, odnosno napada na tužitelje, već viđala između ostalog i u Rumunjskoj, kad je bila glavna državna odvjetnica. Nazvala je to zamagljivanjem i skretanjem pozornosti sa onoga što je ključno pitanje za sve građane, a to nije pitanje nadležnosti ovog ili onog tijela, nego je to pitanje je li došlo do krađe ili ne. Indirektno je tim rečeno da bi bilo pametnije Andreju Plenkoviću, kao i svakom nositelju vlasti, da stane u zaštitu onih koji se s kriminalom obračunavaju, umjesto da staje u zaštitu onih koji su pod istragama zbog možebitnog kriminala. A jasno je na čijoj je strani Andrej Plenković čitavo ovo vrijeme, ne samo u slučaju geodezije, odnosno u slučaju geodetskog fakulteta, nego i u svim drugim slučajevima kada je svoje ministre branio, a napadao pravosudne institucije. Također, što se tiče pitanja nadležnosti, jasno je danas rečeno da ga ne može rješavati niti premijer, niti bilo koji drugi nositelj izvršne vlasti, pa niti zakonodavna vlast, već da ako ga mori pitanje nadležnosti, da se Republika Hrvatska preko za to zaduženih tijela može obratiti Europskom sudu pravde. Time je zapravo postalo jasno da je potpuno neprimjereno, a to smo mi više puta govorili, način na koji Andrej Plenković komentira istrage, komentira rad pravosudnih tijela, kada, posebno kada se radi o pitanjima političke korupcije.